Bilo je još kandidata, nas koji ovdje stojimo, od mene pa nadalje, puno koji su ovdje, neki koji nisu ovdje, ali smo smatrali da treba da nađemo najbolje kandidata koji upravo ispunjava ovo što sam naveo. Ovo nije izbor između Bakira i bilo kog Bakira ili bilo koga drugog. Ovo je u najdirektnijem borba između ljevice i desnice u ovim prostorima. Ljevica je ovdje uvijek okupljala. Desnica je uvijek ovdje dijelila.